Hvaljen Isuse Marija, dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljam, dobrodošli u Novo srce. Hvala vam od srca što pratite ovu emisiju i hvala vam što pratite i Laudato televiziju. Posebno mi je drago danas da će biti gost Matej Galić, glazbenik koji će evo i sa mnom sudjelovati na velikom molitvenom danu Progledaj srcem, pa ćemo malo evo čuti njegovo svjedočanstvo, neke njegove pjesme, ali isto tako evo i ono što je jako važno za ovu emisiju, kako se to dogodi Novo srce. Pa evo, Matej, dobrodošao. Drago mi je da si sa mnom. Hvala ti na pozivu, dragi Frajvene. Evo, početak uvijek je nekako predstavljanje, ali tebe isto mnogi znaju. Možda evo za gledatelje Novog srca, evo, ko je Matej Galić? Pa evo, stvarno prekrasan naziv ove emisije. Pa evo, Matej Galić je, evo, trudim se biti sluga Božji iz dana u dan, borac za Božju prisutnost, rekao bih, svakoga dana. Evo, jer jedino nas to čini boljim ljudima i boljim čovjekom. A evo, Novo srce se dogodilo prije 12 godina, se rodilo Novo srce u mome duhu. A evo, prije, možda neki su i čitali, bilo je različitim portalima, nisam još, evo, drago mi je što imam priliku ovdje da baš detaljno popričamo o tom događaju kad se dogodio. Evo, to se dogodilo prije sada, evo, već to je 2009. godine, kada sam kao mlad čovjek sa 21 godinom bio zaustavljen u svojim nekakvim maštanjima, u nekakvim očekivanjima u životu. Da, da, jednostavno radio sam sve što radi mladi. Izlazci, jel, ta druženja, kasnonoćna, alkohol i slično. Bavio sam se sportom, ali više je to bilo nekakve traženje ovozemaljskih užitaka. A ono što me priprema, mjeseci i to je godina dana otprilike, prije tog susreta sa živim Bogom u kojem je nastalo Novo srce, dogodilo se to da sam bio primoran pomagati svome djedu jer smo živjeli u istom dvorištu koji je ostao bez obje noge. I ja sam se noćima znao razmišljati kako sam mu pomagao, vidio sam kako život prolazi. Jedan čovjek dok mi je pričao o svojim pričama životnim, kako je bio pun elana, što je prošao, bio je živo je onako hrabar život, vojska i sve to. Ja sam vidio kako život prolazi. I to me je nekako nukalo, Bože, postoje nešto više. To jest, Bože, nije bilo toga. Koji je smisao ono života? Koji je smisao života? Tako je, tako je. Bolilo me. Jednostavno, i noćima sam se znao razmišljati i zaspati. I dogodio se susret sa mojim tim nekakvim lagodnim životom. Dogodio se jedan udarac u moj ego, jedan mladenački, kao što sam znam kad svjedočim mladima reći, udario sam glavom od zid. Htio sam biti policajac, to jest interventni policajac, pošto sam se bavio kickboksom, teretanom, to se sad toliko i ne vidi. Da. Ali uglavnom, živio sam onako borilački i sportski, ujedno opušteno, ali nisam znao što nakon srednje škole. Vjera, ono što sam se doticao je bilo samo, ajmo reći ukratko, odem na svetu misu do propovjedi, čak i ne toliko, nego recimo za Uskrs i Božić i samo svratim na misu i odem u izlazak. To je bilo nekako kao eto, Božić je pa idemo prije izlaska na misu. Jednostavno nisam živio vjeru, a ono što se dogodilo je bilo je jednostavno nisam upisao policijsku akademiju i moj ja sam tu jednostavno ego je moje jednostavno ego je bio srušen. Bio si siguran na neki način, onda se sve srušilo to, ne? I onda jednostavno sam pao u nekakvu, ajmo reći, nekakvu depresiju. Prijatelje, vidio sam da sam samo iskorištavan i da sam na neki način, zatvorio sam se u sobu i kad su me zvali hoće li ići van, idemo van izlaziti, idemo piti. I rekao, ne da mi se, oni nisu pitali ni kako si, ni što se dogodilo, nego samo su me pustili. Ja sam vidio da sam jednostavno kao sam na svijetu. I onda se rodilo u meni jedna želja da upišem fakultet, elektrotehnički fakultet u Osijeku i odlučio sam, ta misao jednostavno gdje odlučio sam jednostavno upisat ću fakultet, ali nemam vjeru u sebe. I rekao sam, Bože, ako ti zaista, ako postojiš, molim te, pomozi mi. Ono, zdravo trgovački, kako bi se rekao, pomozi mi da upišem fakultet. Sad ili nikad, ono. Sad ili nikad.
Ali što se dogodilo? Ja sam s tim mladim srcem odlučio, Bože, ti si mi zadnja šansa da izađem iz ove depresije. Mm-hmm. Idem moliti 10 Oče naša, jer tada nije bilo Bolonja, to jest bio je sustav Bolonje, ali se upisivalo ovako fakultet, jednostavno morao si 10 ispita položiti, fizika, matematika, i ja sam odlučio 10 Oče naša, 10 dana prije ispita moliti. Da, da, da. I već prvu večer, nakon te snažne odluke, molio sam molitvu Oče naš svim svojim srcem. Mm-hmm. To jest svim što sam znao, ali ja sam se samo te molitve isjećao i ono se dogodilo. Mm-hmm. Već nakon 4. Oče naša ja sam počeo govoriti 10 Božjih zapovjedi. I nakon tih 10 Božjih zapovjedi ja sam viđao svoje grijehe. To je bilo u 1:30 ujutro u krevetu, negdje 5. mjesec, sad ovo vrijeme 6. mjesec. Da. I nakon te dvije zapovjede ljubavi, kao da je netko došao kraj mene. Ja tad nisam poznavao duhovni svijet. Ja sam jednostavno osjetio da je Isus došao. Ta blizina. Blizina Božja. I rekao mi je, reci sad dvije zapovjedi ljubavi. Ne znam na koji način sam se ja sjetio te dvije zapovjedi ljubavi. I kad sam izrekao drugu Božju zapovjed, ljubi bližnjega kao samoga sebe, ja sam se raspao od plača. Jer sam shvatio da mrzim rođenog brata svog. I ono što se dogodilo je, samo sam čuo blagi glas, pokaj se. Ja sam tada počeo plakat, kajao sam se. I sutra dan, kad sam se probudio, moji roditelji su mislili da sam ja prolupao. Da, to je neki novi Matej. Tako je, da, dogodilo se novo srce. Majka je vikala tati da me vode psihijatru, jer su vidjeli da sam... Ja sam jednostavno počeo na doručku pivati Glory, Glory, Aleluja. Bio si sretan, bio si ispunjen. Da, bio sam toliko sretan, našao sam... Zamislite da u jednoj noći, kroz nekakvih 15-20 minuta molitve, vi spoznate da ste našli smisao života. Da. I to srce je više jednostavno nije bilo srce ono staro. I već tu večer sam odlučio ići na svetu misu. I nakon 2 mjeseca, nakon što sam, ajmo reći, ispravio nekakve, ono što sam osjetio da trebam nekakve krađice kao dijete i sve. Pogreške neke, znači. Da, jednostavno sam, recimo, kao da mi je došlo u pamet ono što prije iz vjeronauka, ono što si uzeo nekome, ukrao, prije nego što se ispovjediš vrati, pa se onda ispovjedi. Tako, za nakon, evo, odlučio sam neko vrijeme ići na svetu misu i čak me i kapelan jednoj župi Svetog Leopolda Mandića u Požegi, to je velečasni Mihajl Kos bio. Ja sam ovako dolazio u crku, sam ovako držao, on je mislio da sam ja bogoslov. Pa me čak i pitao, pa me onda kolega rekao, pa ne znam šta je to, ja nisam znao šta je bogoslov. Ali evo, ukratko, moj put se tada odvijao nakon svakidašnje svete mise, znao sam ostajati poslije u tišini pred presvetima. Ali ono što se meni dogodilo, nisam, ono znam svjedočiti mladima, ja nisam znao što je tabernakul, ali ja sam osjetio da je netko unutra i bilo mi je srce, bio sam ludo zaljubljen. I onda sam, to su znali moji prijatelji tadašnji, samo sam pričao Isusu iduće 3 godine. I bilo je tu i mojih nekakvih siljenja prijatelja, jer znate kad spoznate da ste blago. Svima bi ono rekao. Tako je, blago, našao sam blago, a onda sam lud ako ne pričam o tom blagu. I tako je ispalo, evo, na neki način. I upisao sam fakultet. Mm-hmm. Bog je uslišao moju molitvu. Prijatelje sam jednostavno tada, kroz godine, tražio samo u crkvi. Zašto? Jer mi svaki dan sveta misa bila, zapravo sve se oko nje kreiralo. I znači, tako je to. Snažna promjena. Snažna promjena, velika promjena. Zanimljiv je ovaj trenutak, recimo, znači to po noći, znači kao nek ispit savjesti na neki tako način, je, jel je, da? I to je stvarno milosno, ono, znači nije bilo nekakvih sad velikih ono traženja, ono jednostavno možda to iskreno srce koje traži smisao života, pa i ove molitve za fakultet ili nešto. Ali u biti, znači, tu se dogodilo sve. Tu se dogodilo, znači, i ta spoznaja, evo, znači, kako to da zapovjedi Božje dođu tu ili tako ove je. Dvije zapovjedi, tako znači, znači, baš snažan. Reci mi, naravno, rekao si malo, znači, u obitelji i tako, bilo je vjere, ali to je bilo onako, jel da, u biti površno? Bilo je jako površno, a mislim, da budem iskren, jednostavno, moji roditelji su nam rekli, morate ići na misu do krizme. Ono, jel, na neki način, znam roditelji često gledaju kad pričaju da moram paziti. Jer roditelji su isto promijenili način života, posebno otac je...
živio malo opuštenije tokom života. Znači, tvoj primjer na neki način bio svjedočanstvo i roditeljima. Zaista, ja na neki način kažem da nakon te večere više ništa nije isto. Evo, da, baš je to evo, taj događaj tog novog srca. Evo, Bogu hvala. Zapravo i ovo što si rekao, koliko je to važno, ta snaga i zapravo vjere, gdje je Gospodin? Znači, Euharistija. Svetohranište, tabernakula, ali sama Euharistija, ovo što si rekao, središte tvog dana ili središte našeg dana zapravo bi trebala biti Euharistija. Naravno, evo i ta nedeljna slavlja Euharistije koje su, evo, stvarno za sve nas, znači događaj, baš ono spasenja, događaj otkupljenja. Reci mi, kako, evo, sa prijateljima i sa onima koji su te poznavali, recimo, svakako je vjerojatno i njima to bilo što se tu dogodilo, evo? Tako je. Ja sam znao i nastaviti se, družiti s njima, ali sam samo pričao o Isusu. Da. Iako, ajde, Matej, popi čašicu vina, čak sam onda i vidio opet ta glad da moji prijatelji spoznaju živoga Boga. I mi je to bilo jednostavno tolika želja i žar da sam čak i vidio kod nekih prijatelja promjenu i čak su rekli, čovječe, meni se pali srce dok meni ti to govoriš, da pričaš o Bogu. A ja bih samo spomenuo mog velikog prijatelja, kuma vjenčanoga Tomislava Dokozu. On je velečasni svećenik. On je sada je u Požeškoj biskupiji, pošto sam ja rodom iz Požege. Znači, rodom iz Požege, upisao fakultet u Osijeku. A on je tada i studirao u Osijeku, pa mi je jako puno pomogao, što mi kažemo, mladi filao me sa knjigama, Susret sa živim Bogom Ivančić, pa oni CD-ovi, tako je. Da, ja sam bio toliko gladan. Ja u životu nisam pročitao lektiru, ali nakon tog susreta uzeo sam Bibliju i mene jednostavno zanimalo tko je to Isus. I želim ga upoznati i tako se događalo kroz molitvu. I tako je, stvarno Bogu zahvaljujem. I dan danas mi je jako dobar prijatelj, stalno moli za mene i bit će i on, evo, drago mi u areni, vodi cijeli bus mladih iz Požege. Drago mi. Pa evo i o tome ćemo malo, nekako je i dobro kao jedna priprema za to. Evo, sad je tu negdje i područje recimo glazbe. Otkud glazba ta najedanput na tom putu? Pa evo, moram kratko posvjedočiti susret sa Duhom Svetim koji mi se dogodio u toj istoj župi. Naime, mi smo, kako sam pričao Tomislavu, da sam, on je tada bio... Mislim da je bio student prve godine Teološkog fakulteta u Osijeku, ali to je bilo preko ljetnih praznika. Moje obraćenje dogodilo se u 5. i 6. mjesec i oko 7. i 8. smo se mi intenzivno počeli družiti. I onda znali smo krunicu Božanskog milosrđa moliti dok smo išli oko crkve župe Svetog Leopolda Mandića i onda smo bili zamolje, u biti htjeli smo ići pro tabernakul, što sam ja svjedočio Tomislavom tomu, ja želim se klanjati živom Bogu. Da. Jer budemo na misi, a ni da mi ne, bude mi to dovoljno, bude mi puno srca, ali ajmo se družiti s njime. Da. I onda su mi tako župnika zamolili, pošto je Tomislav tada bio ministrant i već godinama u crkvi župnik imao povjerenja i bilo mu je drago kad sam ja ispričao, jer sam ja bio ministrant kao malen isto, kao drugi, treći, osnovne. I onda je bila jedna časna koja je obrezivala ruže i ona je pitala, dečki, pa vidim da idete u crkvu, mogu li se ja pomoliti za vas? I sad smo mi rekli, pa dobro, sjedni tamo u klupe, pomoli se. Da. A ona je htjela, evo, bit ću otvoren, iskren, kaže, mogu se pomoliti za vas, a da stavim ruku na vaše rame. No sam ja onako rekao, aj dobro, neću se bojati, mir, da. U crkvi smo. To je bilo 9 sati na večer, bilo je svjetlo upaljeno kod tabernakula. I ona je počela snažno moliti za ziva Duha Svetoga. I meni je tada počelo još više goriti srce i tada smo progovorili o nekakvim jezicima, sada je da se ne dotičemo tih tema, mnogi od vas znači, znaju. Iskustvo živoga Svetom, Boga da. I sile Božije kao najveće sile koja zobuzima tada u moje srce. I bio sam ispunjen i iznad tog tabernakula ima veliko raspelo, negdje 5-6 metara. Tolika radost u mom srcu se probudila. Ja sam ošao kod tabernakula, počeo skakati i pjevat glasno Bogu. Da. U tom susretu s Duhom Svetim, evo, vjerujem da je to je bilo jednostavno ispunjenje mog srca. I tad sam glasno počeo pjevat. Čak jedna druga časna koja je čistila, došla je rekla, pa mladiću, ti moraš kod nas u župni zbor. da. Jedino moje pjevanje je bilo do tada po nekim kafićima, ali ne ovako, nisam imao... drugi repertoar. Tako je to. Tako, niti sam imao dodira s glazbom, osim, sjećam se u osnovnoj školi da su mi pljeskali, ne znam, učiteljica mi je htjela da budem bečki dječak, hoće me slati, ali moj dodir s glazbom ništa nije bio, niti se ja znao, moja sestra je svirala u župnom zboru, dosta smo slični, pa možda tu vokale nekakve sposobnosti, ali naime, naravno,
nisam ja bio ni školovan, niti sam sada školovan, ali ono što se događalo je da sam ja jednostavno toliko glad dobio za slavljenjem Boga. 2009. godine slušali smo Fidesa, slušao sam vaše pjesme, Učitelju gdje stanuješ, i takve pjesme. Znači, tu si zapravo otkrio i tu duhovnu glazbu na neki tako način. Tako je, ono tako kao je, tako jedan izričaj baš i vjere i svjedočanstva. Da? Tako je, jednostavno nisam htio slušati svjetovnu, mm-hmm. jer ovo me ispunjalo. Mm-hmm. Slavio sam Boga s time i onda sam, jako sam uživao u glasu, u zvuku gitare. Kako sam upisao fakultet, tad sam znao dolaziti na klanjanje koje je zvao, na samom početku Pater Arek je vodio klanjanje. To je duhos. Duhos još tada mislim da nije ni postojao. Tek su kasnije tako je, tek se kasnije, duhos, godinu, dvije dana. I ono što se dogodilo je da sam jako uživao, jako mi privlačila gitara, ali sam rekao, pa nema, ja jesam kao maleni, malo nekakve satove, par satova gitare učio, ali to mi je bilo prekomplicirano. Ali onda jednostavno glad za gitarom i htio sam slaviti Boga s gitarom. Mm-hmm. I 2010. sam uzeo gitaru u ruke i nisam je htio spuštati. Znači, imao sam, jednostavno studirao sam i 5 sati dnevno svirao gitaru. Mm-hmm. I onda recimo za pola godine sam već hodočašću u Međugorje svirao, 5-6 mjeseci, već glas, ja sam imao jako velik kompleks manje vrijednosti. Mm-hmm. Znao sam, učeći, evo to volim posvjedočiti mladima, ako vam Bog otkrije nekakav put za vas, ako vi osluškujete, znači Bog vas negdje zove, nemojte gledati barijere ispred sebe. Da, ja sam rekao, meni se dogodilo ovo da sam svirao gitaru u sobi, počeo pjevati pjesmu, dođe mi prijatelj, pita me, jel ti mogu pogledat kako sviraš? Mm-hmm. Ja se ovako tresem, ne mogu. Trema. I rekao sam, i onda sam jednu molitvu, onako kao da sam vidio nekakvu crkvu puno mladih, mm-hmm. i rekao sam, Bože, ako ti želiš da ja tamo sviram, to će za mene osobno biti veće čudo nego uskrsnuće, da vidim očima svojima. Jer je to toliko, ja sam toliko se plašio javnog nastupa. Da. I pazite, sada evo ćemo biti u areni. Ja osjećam samo veliku odgovornost prema tome susretu, ali tremu nemam. I tako da, evo, želim reći, samo Bog osposobljava srca naša za službu. I zapravo to otkriće talenta, recimo, isto, jel da? Znači, to je isto nešto što treba, evo, možda i u radu s mladima naglasiti baš, jer puno puta zapravo mi ni ne znamo koje sve talente imamo i što smo više ono u Bogu otvoreni, Duhu Božem, naravno onda su tu darovi koji se otkrivaju. Reci mi, je odmah krenulo možda i to neko možda stvaranje tvojih pjesama ili je to možda došlo kasnije? Pa za 2-3 mjeseca ja sam počeo pisati pjesme, ali se sad sravim. Jer moje gitarsko gitara za 3-4 mjeseca. Sjećam se svoje prve pjesme stvarno nakon 2 mjeseca sviranja, to su bile 4 harme, ono MOL CGD. I slava Bogu svetom, onako. Ali važno je ono kao slava. Baš tako je, da baš onako slavljenje. I mi nismo tada, mislim da je jedino aktualno nešto bilo od Chrisa Tomlina, Naš Bog je velik. Jedino ta pjesma je bila, Hillsong je imao nekakve stare pjesme, ali bilo je recimo već 2010-11. čini mi se da je bilo Veliksi snimljena već, ali uglavnom nisam imao ni puno takvih pjesama koje su sadašnjega tipa. Da. Ali ono što hoću reći, da, jednostavno počelo je stvaranje intenzivno i poticaj od gospodina da pišem pjesme. Mm-hmm. Pa evo i ova pjesma koju ćemo malo sad, evo, kroz ovaj naš razgovor, znači, ona je isto nastala zapravo kao jedno tvoje iskustvo te blizine, znači, ono, ne boj se, znači, tu sam. Jel? To... Aha, više strahu ne robujem. Više strahu ne robujem. Ona nije moja autorska. A nije? Nije. Ona, znači, ta pjesma je nastala kao, recimo, moja autorska je sad, evo, Božja pobjeda je snimila jedini. Aha. Ta pjesma je nastala pred presvetim oltarskim sakramentom. Ona je nastala 2013. godine. Ja sam je snimio negdje 2018. Ali evo, Petar me zvao prije nekog vremena, pa da bi volio da bi snimio isto sa svojim slavničkim timom. Pjesma više, Siđi na nas, je pjesma nastala 2015. Ona je dosta slušana na YouTube-u. Od tih autorskih pjesama imam ono što je još snimljeno je u ovom albumu je
zajedno sa Lordanom Ljubenkovom, on je naš duhovni pratitelj Ješue, znači u sjaje za odjeven, koja je nastala 2019. To je sada, evo, spomenit ću album koji je prošle godine izdan. I evo, četiri pjesme su na albumu. Da. A Više strahu ne robujem je pjesma evo, koju sada gledatelji čuju. Je pjesma koju sam osobno htio snimiti. To je No Longer Slaves od Bethela, kojeg smo slušali godinama. Ima jedan prepjev koji je meni bio jako puno na srcu. I kako sam ja u karizmatskoj obnovi, u katoličkoj karizmatskoj obnovi, nacionalnoj koordinaciji, tamo se probudila, mislim, pri nekih 4-5 godina, malo nešto više, unbound služba, a to je oslobađanje srca, ključ, kako osloboditi, kako oprostiti. I ta, kako sam bio na seminaru Unbound i upoznali smo i tvorca te toga, ajmo reći, načina molitve kako doći do oprosta. Da, to je i knjiga. Tako je. Oslobođeni. Ta No Longer Slaves jako je utjecala na mene engleska verzija. I ja sam odlučio u suradnji sa Unbound koordinatorima da bi ta pjesma bila jako dobra kao poticaj ljudi na molitvu. I tako je spot zapravo te pjesme zapravo Unbound, snimljeni Unbound, i na koji su bili evo, i svećenici i ljudi koji su stvarno prolazili Unbound službu. I meni je jako, jako puno pomogla taj način molitve. Za mene je molio pater Sebastian Šujević, 2 sata je trajalo, ali nakon toga ja sam uspio oprostiti mnogo više nego što sam sposoban svojim snagama. Da, da, baš to iskustvo, znači, koje evo na neki način povezano i s pjesmom. Ali puno puta ljudi znaju reći kako zapravo kroz pjesmu mogu doživjeti baš to obraćenje, blizinu Božju. Pa evo i u ovom smislu, znači, to unutarnje ozdravljenje, iscjeljenje svoga srca. Evo i to puno puta se vidi zapravo i na tim koncertima koji su duhovni koncerti. Ti si tu krenuo sama, ali tu je zapravo i zajednica Ješua, jel da? Evo, pa možda o tome, evo, jer to je isto tu slavljenička služba, naravno i vaše zajedništvo koje je svjedočanstvo isto. Tako je, da. Pa za vrijeme studija sam se nakon završetka fakulteta uključivao u Duhos sa paterom Marekom i tu se razvijao moj talent zato što smo zajedno putovali po Hrvatskoj i diljem lijepe naše i ovako i van smo išli i tu sam se izgrađivao sa, ajmo reći, u slavljenju komunikacije s ljudima na duhovnim obnovama. To su bile uvijek duhovne obnove preko vikenda, dok klanjanja koja smo pokrenuli zajedno je od nas petero, šestero, došli smo maltene do 1000 ljudi utorcima, gdje su stotine studenata svakog utorka bili na klanjanju. Znalo je biti nagovor i klanjanje. I tu smo slavljenje, tu se na neki način i moj strah micao, kako je rastao broj ljudi, ja se sve više opuštao i talent se više razvijao. I onda smo, nakon završetka fakulteta, htio sam na neki način još više služiti i onda sam oformio slavljenički tim Ješua, koji već je u godinama i kao molitvena zajednica i kao na neki način bend, evo, u suradnji s KK ODS-om i preko Lordana Ljubenkova i u komunikaciji sa drugim svećenicima diljem Hrvatske, mi i dalje animiramo i sada evo, sve više samostalni koncerti diljem Hrvatske i van. Evo i pozivi u Njemačku i BiH. Jako me raduje što mi znamo vidjeti evo nekoliko miliona pregleda na YouTube-u. Nisu važne brojke, nego mene raduje gdje se te pjesme slušaju. Da, a evo po svjedočanstvu, ta pjesma jedini koja je nastala pred tabernakulom, meni se javljaju pentakostalni. Da. Znači, protestanti drugi, koji žele tom pjesmom, da li mi smijemo? Da. Ma naravno, a to je njima svjedočanstvo živog Boga u presvetom. Da, i Euharistija, za koju si rekao, evo stvarno da je na neki način ono i u tvome životu središte. Reci mi, evo, tu u tom slavljeničkom ili u molitvenoj zajednici, znači tu su različiti ljudi, ali to su i ljudi koji imaju svoje obitelji, evo poput tebe, tu je i tvoja supruga koja svira isto tako. Tako je, da, evo, stvarno, veliki dar kroz službu, došla mi je supruga Ana Galić, automatski kažem Ana Galić. Rođena datum. Evo, suprug sam, 3 djece. I prekrasne djece koje slave Boga, koje svi imaju sluha i što me raduje. Svi već pjevuše, slave naše pjesme. To je novi slavljenički. Jako, evo, vjerujem da će biti. To me baš raduje. Evo, već kćer pokazuje za klavirom. Evo, već kupili smo mali klavir.
a ona je 7 godina, još pripremuje se glazbenu školu. Ono što želim reći je da zaista su se braća, evo Igor Radić koji će biti s nama u Areni, braća su se evo, prije 7-8 godina uključila. Zaista, evo, ovaj, Igor Radić, Vukadin Domagoj na basu, evo, tu je Alen Valinčić na bubnjevima koji zna ući. I evo, jednostavno taj bend, sad evo s klavijaturistom bio je Jasmin Gašparac, ali ono što se dogodilo s njim je da dosta je udaljen od nas, 3 sata vožnje, pa se sad borimo evo, zadnjih mjeseci kako uskladiti sve to. Ali ono što mogu reći da jednostavno osjetim da Bog nas poziva i imam baš nekakvu posebnu odgovornost prema ovom pozivu. I evo, kad je došla korona, evo, jednostavno me Bog pozvao u taj poslovni svijet. Do tada je išlo nekako od glazbe, sam lijepo živio. Božja providnost je zaista snažna i trebamo biti oslonjeni na nju, ali trebamo osluškivati Gospodina. Evo, posebice kad je dolazila korona, ja sam osjetio poticaj za poslom i onda sam na neki način krenuo u poslovni biznis, svoj vlastiti posao, na neki način koji je sad evo, zaista višestruko blagoslovljen. Zaista sam sretan što na neki način mogu sada biti ovdje, a opet i voditi tvrtku i biti slobodan za Gospodina. Evo, to je njegovo djelo. Ali moj najveći strah je bio, Bože, ako se ja zaposlim u nekoj tvrtci kao inženjer elektrotehnike, koji sam na kraju fakultet, neću moć, mene će, ja ću konstantno biti spriječen. Tako da, evo, ali kako to. Gospodin otvara puta, znači daje i posao, daje i mogućnost svjedočenja i pjevanja. Evo, lijepo je to posvjedočiti, jer stvarno puno puta ljudi se možda nađu u tome, jer kako ću ja sad, ono, htio bi služiti Gospodinu, a opet tu je normalno obitelj, posao i to. Ali može se, jel da, kad čovjek stavi Boga zaista, u središte. Zaista, dinamika je zaista zahtjevna, ali može se. Mislim da, evo, mi baš nekako uvijek volim reći, ako mi nismo u molitvi, onda sve ostalo je razbijeno. Reci mi, to je onako neko slikovito, ono, jel ima ono snagu tvog imena, slavu tvog imena vikaču sa krovova. Da. Jer to je povezano i s poslom, tako malo, je, jer često je na krovovima. Tako da. Evo, pa i sa vama, Franjevcima dilje Hrvatske surađujem, evo, solarni sustav i vaš, brat sunce je na dijelu i evo, zaista, vi stvarno kao fratri znate iskorištavati energiju sunca, pa evo, solarne sustave radimo, evo, već i zaista i u Splitu, i u Zagrebu, u Osijeku, koju smo se već jako puno raširili, i u Rijeci, snažno Istra. Ali ono što me raduje, u mojoj tvrtci rade ljudi koji su očevi mnoge djece i zaista svi su Božji ljudi. I mnogi ljudi svjedoče, ajme, malo mi je čudno kad vi radite, takav je mir i takav je, niko ne psuje. Svi majstori koji rade se misle da ovdje se pjeva. Tako je, zaista, slavu njegovu. Lijepo, drago mi je, stvarno, evo, Bogu hvala. Reci mi, svakako, evo, i ta suradnja s drugim molitvenim zajednicama, ali evo i nešto si spomenuo, znači i sa drugim slavljeničkim bendovima. I to je stvarno nešto lijepo što se događa, evo, kod nas. Pa evo i ovi koncerti koji su bili, znači ne znam, Progledaj srcem, ali i drugi koncerti, evo, zajedno smo bili i u Rijeci, ono gdje je opet suradnja, znači puno onih koji isto tako slave Gospodina, molitvene zajednice. I tu se rađa to jedno prijateljstvo. A evo i pred nama je zapravo i Progledaj srcem, koji je opet jedan događaj koji će sigurno obilježiti i ovaj mjesec i ovu godinu. Ali ono što je bitno, evo, ta suradnja, baš to zajedništvo, znači svih onih koji su u cijeloj toj organizaciji, ali evo i glazbenici i oni koji kao molitvene zajednice prate sve to. Evo, kako tu doživljavaš baš to zajedništvo, recimo, i to zajedništvo, evo, mladih ljudi, mladih obitelji? Pa evo, to je veliko svjedočanstvo, jer mi ako se okupimo na jednom mjestu, evo, baš, evo, koji se trude slaviti Bog Gospodina i na ovakav način glazbeno, možda malo snažniji, više učinkovitiji, i tu se dosta snima, priprema se i dosta ljudi zna naše pjesme, zaista osjetim da je tu veća prisutnost Božja sigurno u slavljenju, jer na neki način se mi moramo iznivelirati. Mm-hmm. Jer dosta je velika opasnost u našoj službi da se javi to ko je veći, mm-hmm, i ko je tu snažniji, ko je popularniji. Mm-hmm. I ja sam rekao Bogu, Bože, ako je moj uspjeh pjevati na nekome velikom koncertu, Bože, ja ti ne želim više nikada pjevati. Mm-hmm. Zašto? To vrijeđa moj odnos s tobom. To je onda traženje moje slave. I
zaista ja sam rekao Bogu i posao kad se razvijao, vidio sam da jednostavno prije godinu dana onako, joj Bože, kako ću to ja sve, što ću ja to, evo vidiš da ne stignem ja ništa, ja ne stignem, znam i biti poziva s ovih nekih strana, hoćeš li ovo, možeš li ovo, ja kažem, ja ne stignem Bože ništa organizirati, ako ti želiš, ja ću doma tebi pjevati u župi svoje klanjanje, tebi, ja sam zadovoljan. Jedan put, ne, pozivi kreću, sve je organizirano, dođi i slavi Boga. I to je njegovo, to je njegovo. Ako se mi trsimo, a onda mislim da to neće prepoznaš zapravo baš to, znači da je to Bože. Ali zaista vijeno. Radostan sam jer su svi izvođači evo koji smo na našem, ajmo reći, ljudi koji prepoznaju, zaista imaju prekrasna srca, imaju nova srca i koji jednostavno ljudi rade na sebi. I evo, ja s nekima sam više povezan, s nekima malo manje, ali zaista mi je drago što na neki način netko bude, recimo, na nekom mjestu slavi, napravi večer slavljenja, odmah kaže, kad ne znam, organizatori, župnici kažu, a što ćemo mi iduće godine? Da. Pa pozovi tog, onda taj izvođač kaže, pozovi ove. I ja radim za njih. Naravno, i to mi je, jer zapravo, mnogim izvođačima je zapravo, što je mnogima, vjerujem da je svima, zapravo Božja slava kontinuirana u mjestima na prvom mjestu, što je zapravo Pa evo, to je ono što nekako i vidim stvarno na svim tim susretima, koncertima, pa na događanjima koji su stvarno evangelizatorski zapravo događaj i snažni. A ono što se vidi stvarno da svatko zapravo se trudi i želi stvarno posvjedočiti za Krista, potaknuti srca drugih. I to ljudi osjete. Evo, to su rekli i ono kad je bilo na Maksimiru, rekli su baš se osjetilo to zajedništvo. Znači, to ne možeš ti odglumiti. Jel? Jednostavno, to se dogodi, ta silina, znači Duha Svetoga koja zahvati, to jedno srce, jedna duša. Evo, stvarno, mislim da je to i jedan znak. Znači, i svima, možemo reći nama, ali je isto tako i znak ljudima koji to negdje promatraju sa strane i gledaju ono ne samo nekako glazbeno, nego vide da je tu nešto više. To su znali neki reći, pa nije ovdje samo glazba ili produkcija, nego ovdje stvarno postoji nešto što je puno, puno jače i što zahvaća ljudsko srce. Evo, pred nama je svakako i Progledaj srcem zapravo kao jedan događaj, jedan molitveni događaj i evo bit ćemo zajedno. Tu su svakako i drugi naši prijatelji, svećenici, glazbenici. I evo, to je nešto gdje će ponovno negdje u srcu Zagreba zapravo evo, dogoditi se duhovna obnova. Ili možemo reći, to je zapravo i duhovsko bdijenje. Jel da? Opet ove godine će biti u sklopu tog duhovskog bdijenja. Evo, što to tebi na neki način evo, znači uz ovo, naravno, sve što si već rekao? Pa evo, raduje me što će biti baš molitveni nagovori i baš vaši nagovori i to me raduje. Jer na neki način evo, same organizaciji se je bilo rečeno kao probali smo nešto više od koncerta. Ovo će biti intenzivan rad na našem srcu. Svaki koncert učini jedan prekrasan zahvat, ali ovo je malo drugačiji koncept i duže je vrijeme. Da. Tako da se moramo pripremiti duhovno za to, jer zaista neće biti lako u onom srcu koje bana je prvi puta i došlo je, misleći da dolazi na koncert i kad krenu snažne molitve, valovi, siline Bože prisutnosti, ja vjerujem da će to biti prekrasno. Ja se zaista radujem, evo ono, ponovit ću, nije me trema veliko uzbeđenje i odgovornost, Bože, kako će to biti moje novo srce, hoće li, želim ti služiti, ali ono jednostavno zahvati moje srce da želim biti s tobom. Želim biti s tobom i radujem se zaista. Da budemo protok baš te Božje ljubavi i da stvarno evo, to zajedništvo bude nešto što će pokrenuti zapravo i tu duhovnu obnovu znači i našeg naroda. I to je nešto što je važno, posebno evo, u ovim vremenima u kojim živimo. Reci mi isto ovaj, što se tiče, naravno, bit će tu, kako se inače kaže, bit će tu ovaj, iznenađenja, jel da? I što se tiče pjesama i tako, ali evo, svakako i meni je draga pjesma Sva je snaga u imenu Isus, to ćemo evo i na kraju ove emisije pustiti tvoj spot, jer evo i to je negdje, tu si isto prepoznatljiv po toj pjesmi. Ali evo, baš ta snaga imena, znači koliko je to važno, evo, da ljudi shvate zapravo u tom imenu se krije spasenje, u tom imenu se krije zapravo sva naša snaga. Evo. Tako je, da. Kako sam bio na različitim susretima, onda baš kad se zazivalo ime Božje i Božja prisutnost, onda sam vidio i reakciju duhovnu, nažalost, ali i silu oslobađanja. Da. Kada se spominje ime Božje i kada se njegovo ime moli. Slavi. Slavi, posebno slavi i proklamacija Božje riječi.
zaista, evo, kako idem, kako sam na neki način došao u tim krugovima sam godinama, vidio sam kolike su snažni plodovi te pjesme. Mm-hmm. I onda sam evo, na neki način u suradnji s Grgurom Sesarom, producentom već i drugih izvođača, odlučio snimiti, već to ima nekakvih 4-5 godina. Ali evo isto razmišljam koliko je zapravo bitna pjesma i ne toliko spot. Mi nismo zapravo ni preveliku pažnju posvetili. Htjeli smo da zaista pjesma dođe u prvi plan da, i da ljudi, tako je, samo tekst i da ljudi mole s tim tekstom. I zaista evo vidim da mnogo toga svjedočanstva sam dobio na tu pjesmu, reakcija da je zaista Bog učinio velika, velika i prekrasna djela. I na neki način jako mi je drago kada tako slušatelji i ljudi koji slušaju naše pjesme komentarima napišu svjedočanstva, ali to je poticaj nama koji se borimo. Da. Zaista da te pjesme izađu van, nama podrška, naravno da je mi imamo od Boga i zbog tog Boga, zbog Boga radimo. To je jedini način da proslavimo Boga našim životima, imamo poziv na to, ali ono što hoću reći, zaista svjedočanstvo je važno jer nam to daje snagu. Da, i to je ono, mislim, kad je autentično svjedočanstvo, znači kad čovjek stoji iza toga, živi tu stvar, znači ljudi jednostavno, kao što si rekao, prijatelji su doživjeli da se nešto u tebi dogodilo, zapravo da ti sad ne svjedočiš sebe, nego svjedočiš nešto što zapravo i njima je potrebno i naravno to ih privlači. Evo recimo, baš u tom smislu, to je zapravo jedan način i evangelizacije, znači ti kao evo, suprug, kao otac, ali i kao evo, član zajednice i kao glazbenik, nosiš jedan taj dio, znači baš svjedočanstva u tom smislu da evangelizacijom zapravo dođeš do srdaca drugih. Evo, koliko je tu, recimo, baš evo, općenito gledajući danas, znači glazba u toj evangelizaciji i taj način evo, da se kroz tu glazbu, kroz tu pjesmu zapravo dođe do srca drugih ljudi? Pa da, onaj riječ iz Otkrivenja, one ga pobjediše krvlju jagančevom i riječima svoga svjedočanstva. Zaista vidio sam koliko je zapravo riječ snažna i kad ispričaš svoju životnu priču, mi ne znamo, ali prekrasni su plodovi, zapravo sjeme je posijano. Da. Mi ni ne znamo. Tako da ja nekako uvijek pokušavam svaku priliku iskoristiti na svjedočanstvo. Nekima zna to biti malo odbijeno, ali mi ne znamo što se događa u srcu. Mm-hmm. A ono što želim reći je da ove pjesme koje sada pjevamo su zapravo pjevane molitve. I one mogu puno, puno učiniti ljudskim srcima. I zaista ja se uvijek trudim i malo kratko svjedočanstvo ubaciti kad je naš vlastiti koncert, nekakvu laganu pauzicu napravimo u koncertu, jer zaista mi vidim nakon svjedočanstva kako ljudi bolje primaju. Da. I kako ljudi snažnije pjevaju. Mm-hmm. I uspostavi se ta komunikacija, jer na neki način uvijek volim reći da kao slavljenički tim, može se sad to popularni naziv, pjevač duhovne glazbe, on, ako narod nije zapjevao Bogu, mm-hmm, onda smo fulali. Ako narod ne slavi Boga, ako glasno ne viče, ako ne zahvaljuje Bogu, ako ne krene u molitvu, onda smo očito napravili jedan duhovan nastup, glazbeni nastup, koji je zadovoljio samo naše uši, ali nije došlo do srca. A to je zanimljivo. Znači, baš ovo se i vidi na tim koncertima duhovne glazbe, kako se kroz, recimo, par riječi svjedočanstva, ali puno puta i kroz tu molitvu. Može biti to kratka molitva, jedan put i to je taj poticaj. To smo stvarno vidjeli na svim ovim koncertima, zapravo koliko ljudi sudjeluju odmah molitvom zapravo. I onda je ovo što se rekao, puno lakše nakon toga kad čuješ jednostavno da ljudi svi pjevaju. Jel? A pjesma stvarno ono otvara srce i naravno to je dvostruka, jel da, molitva. Dobro. Evo možda malo se približavamo kraju, ali možda evo jednu svoju evo, poruku. Ono što bih htio podijeliti evo, s našim dragim gledateljima. Pa evo, hvala ti što si me pozvao u prekrasnu emisiju. Zaista, evo, ono što je nekako moj moto je Bože, samo nemoj dopustiti da živim bez tvoje prisutnosti. Jer mi osobno svi znamo kakav je život kad ne molimo. Mi mislimo kad se dogodi to novo srce, to je to. On se obratio i sve, sad je on sve. Ono, a tek daleko, počelo. A tek je počeo rad na sebi, na svom karakteru. Onda tek upoznaš zaista kolika si nula. I zapravo gradiš nekakvu jedinicu jer je Bog u tebi. Mm-hmm. I tek je taj neki veliki korak. Tako da ja želim reći gledateljima da zaista
zovite Božju prisutnost u svoje srce. Nemojte bježati. Molitva čini čudesa, ali vi bez molitve nemojte živjeti. I nekako se odlučiti, Bože, borit ću se svaki dan za tvoju prisutnost. I ja znam nekad onako osjetiti u molitvi kako me Bog poziva, bori se za mene, Matej, bori se za mene, izgubit ćeš me. Ako nisam na prvom mjestu u tom danu, znao sam se, evo nedavno se dogodilo, raspakao sam se, posao, žena, djeca, mislim, dinamika je velika. A Matej, ne brini, samo se bori za mene i zovi me kad god možeš, i zovi me u svoje misli, jer nije samo molitva pola sata uču u razmatranje krunice, što mi imamo u glavi. Te snažne molitve hrane naša srca. I ja kad znam reći, onako dogodi se nešto, Bože, opraštam tom čovjeku, Bože, ljubim ga, ti ga blagoslovi. Ispuni mene, nemoj da se ja osjećam ovako, Gospodine, ne daj me. I ja osjetiš sam poslije, dobro je. Da, ali kad god ne molimo, odmah smo drugi ljudi i ono srce novo, bojim se da ako ne molimo da će biti izgubljeno, ne daj Bože. Ali evo, samo želim reći, budimo Bože prisutnosti. Da, evo, hvala ti puno, Mate, drago mi je da si bio u ovoj emisiji. Evo, nekako i zajedno pozivamo, znači, sve naše drage gledatelje da dođu i da sudjeluju zapravo u ovom velikom molitvenom danu Progledaj srce, neka vatra siđe. Evo, hvala vam svima doista od srca što pratite Laudato televiziju, što pratite evo i ovu emisiju. I nadam se evo da ova svjedočanstva doista dolaze do vašeg srca i hvala svima onima koji to znaju i meni osobno posvjedočiti. Evo, doista na kraju neka i ova pjesma Sva je snaga u imenu Isus bude jedna molitva za sve vas i za sve nas, da u tom imenu uvijek pronađemo baš onu pravu snagu za naš svakodnevni život. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude, neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije, sve vas od srca pozdravljam i želim vam mir i dobro.